Tu tražim saveznike. Još uvijek se naivno nadam da će taj saveznik u jednom trenutku se propeti u liku Andreja Plenkovića ili nekog od njegovih konjanika. Jer ne mogu shvatiti da se netko tako vjerolomno i kukavički može ponašati prema Hrvatima u BiH. To naprosto izdaja što im radimo. Sad su stavili predsjednika federacije na nekakvu listu prljavaca. Jer je etnocentričan. Naime, šta ne želi napraviti? Optužuje ga se da krši Dayton. Dayton krši međunarodna zajednica, američka diplomacija, dio njemačke diplomacije i vrijeme je da se s time upoznaju šefovi tih država koji nemaju pojma gdje je Bosna i Hercegovina. Ako oni tome daju podršku, onda bar znamo gdje smo. Ali to je posao na kojem moramo raditi. Dakle, Plenković i njegov Goran Grlić Radman su to radili do onog trenutka dok nije zapucalo. E, kad je zapucalo, bacili su oružje i obukli se u civil. To ne ide tako. Jel to... U ovom ratu se ne gine, dakle ovdje nećeš dobiti pravi metak. Niko neće otići mrtav, iznesen na, u sanduku odavde. Ali određena cijena ima, dakle ovo ponašanje kakvo ja prakticiram u zadnje vrijeme nije popularno. Ja bi radije se naslikavao okolo i pravio pametan, kao Plenković je govorio duge rečenice bez ikakvog sadržaja, subjekta, predikata, objekta, ali ovo je moja dužnost, ja sam za ovo plaćan. Još važnije, na ovo sam prisegnuo i zbog ovakvih stvari i ovakvih situacija sam se kandidirao za hrvatskog predsjednika. Neće to može raditi svako, od kuće, kao vrijeme korona.